bolnicu i dobivaju poziv, to je bio ponedjeljak 16. rujna, od Tomislava Đorđevića kojeg niko nikad nije vidio, to je čovjek koji je došao i živi u tvornici. I koji je, nije se iz nje micao i rekao je da, branio je zengama da dolaze, nemojte veli ovdje jer ako vide i jugo vojska da ste vi došli, onda će i oni doći, pa će pucati po tvornici. Okay. Pozove on radnike da će on njima isplatiti plaću. I radnici su oko 11 sati njih 700 kuna. Ono što je uslijedilo, unutar 15 minuta, okupili su ih vojnici i tenkovi JNA. Odrezali su Ivici jednom ruku, pitali su di one koji se rukovao sa predsjednikom Tuđmanom, odcijepimo ruku, pustili da ne isprevari, hoćemo im maltretiranje, neću ulaziti u detalje, uglavnom dan danas je to živo u sjećanju. U isto vrijeme tog ponedjeljka, Jako Drilović je bio na zagrebačkom velesajmu, na štabu, sa tri oficira je na viđen sa stanovitom Mirjanom u društvu, stala na telefonu jer me je Đorđević javio što ste dalje pričali. Sad da znate s kakvim čovjekom, o kakvom čovjeku vam pričam, jel? I taj 16. je upisan u povijest isto